Ja, dobar dan, hoće se predstaviti? Ja sam Karolina Bašić i živim u Splitu. Za Atlas Profi sam čula slučajno preko televizije, znači gledala, malo sam šetala kanale i naišla sam na emisiju s kojom ste radili sa gospodinom Relja. Reljić. I baš mi je privuklo pažnju, poslušala sam se i odlučila sam doći. Eto, godinama imam problema sa sinusama, glavoboljima, spondilozom, kifoza. Vrtoglavice bile, rekli ste? Vrtoglavice, šum u ušima, tako je. Zadržavanje tekućine. I razne tegobe vezane kao sad vidimo. Odlično. I onda što na tretman prije 2 tjedna ste došli? Prije 10 dana. 10 dana, tako je, da. I kako je sada? Sad, osjećam dosta promjena. Recite. Recimo, evo, to nisam spomenula prije, ali baš sam imala, pete su mi bile uvučene unutra. One su se ispravile. Taj otok, recimo, na zglobu, koji je uvijek bio znači taj zglob praktički nikad se nije primijetio, uvijek je bila kesa. Nekakva, sad je to skroz nestalo. Odlično. Koljena su se isto vratila u svoje mjesto. Odlično. Pokretljivost mi je fantastična. Sad kad odem na trening, ja treniram stvarno i aeroboks i hip-hop, sad kao radim kod djevojčica. A rekli ste prije kad bi glavu digni gore? Ovdje bi bila vrtoglavica, baš onako i podražaj na gušenje vam smetalo mi. Sad to se stvarno nestalo. Kratak period, ali baš je nestalo. Baš mi je drago. Eto, puno hvala, baš mi je drago što je bolje.